Doviđenja. Doviđenja. Pa pa. Najljubazniji ljudi, tako baš. Pa će Ridejko. Ridejko, bacio. Bačio, idemo da gasa, bačio, da ide zraka, malo bačio. Hladno je. Evo ovako, Vukovar kaže... Vukovare ćemo biti smješteni, bačio mi je otišao leći. A sutra ujutro snimamo još jedan mali čir šetnju po Vukovaru. Draga ekipa, svi koji ćete pogledati putopis Vukovar, sa mnom se nalaze dva draga prijatelja i zove nas Vukovarac. Evo smo ušli ovaj tren u grad, na kružni tok smo prošli, eto ga, stižemo, vidimo se. Vidimo se. Što je, frajeri? 3 na 3? Županja protiv Vukovara. Bježite, a? Nemate šanse, dečki, nema utjeg od iski. Tabla Vukovar. A sad ću vam ispričat kako sam završio u Vukovaru. A... Prvo ovako, bez da lupkaš, znaš, samo da polađi, da se to čuje, s nečim metalom nekako. Ali jako je bitan tempo, znaš, ne možeš ovako. Ne, moraš urit. Znači, trebalo bi ići. Negdje sam falio za možda jedan, dva. Puno toga se snima o Vukovaru, pogotovo na 18. dan 11. mjeseca svake godine. Puno se priča, malo se kaže. Odakle tom gradu ime Vukovar, što znači var na mađarskom jeziku? Simbol grada Vukovara je vodotoranj. Čemu je on uopće služio, što će vodotoranj gradu koji leži na rijeci i to jednoj ogromnoj rijeka Dunav? Jeste li čuli ikad za Vučedolsku golobicu, što je to vučedolska kultura i gdje je Vučedol uopće? Vukovar je simbol istoka Hrvatske što zovemo Slavonija, a Slavonija je zapravo recimo 80% istoka Hrvatske. Vukovar možda uopće nije Slavonija. Koliko ljudi tamo živi, ima li u tom gradu smijeha, treba li doći u Vukovar osim na dan prisjećanja žrtava Domovinskog rata? Moje ime je Branimir Kamber, dio proljeća, ljeto i početak jeseni 2021. godine sam snimao Slavoniju, točnije istok Hrvatske, preko 3 mjeseca terena i više od 100 dana među ljudima. Siguran sam da će se serijal zvati Hrvatska i ja. Tekst i ime serijala je dala mlada umjetnica Sara Domazen. Dok razmislim u kojem točno formatu ću izbaciti sav taj materijal snimljeni, dijelim s vama današnji sadržaj. Thank you.
Thank you.